da ona dolazi iz nekoliko izvora. Primarno, najveći dio otpadne plastike, ambalažne plastike, dolazi iz sustava zelenih otoka, kao što sam rekao, oko 1800 zelenih otoka, 1800 spremenika postavljenih u Grad Zagrebu u oko 1080 zelenih otoka. Također, otpadna plastika i plastična ambalaža prikuplja se i na reciklažnim dvorištima, dakle njih 17 u ovom trenutku na području Grada Zagreba. Dio otpadne plastike nastaje i ručnim sortiranjem glomaznog otpada, dakle glomazni otpad koji se prikupi na području Grada Zagreba, odnosi se na skladište Čistoće gdje se on sortira i jedna od frakcija koja nastaje sortiranjem glomaznog otpada jest i otpadna plastika. Također, Čistoća kao ugovorni partner Fonda za zaštitu okoliša prikuplja i otpadnu ambalažu od pića i napitaka na određenom broju prodajnih mjesta u sustavu, dakle povratne naknade fonda. Također, prikupljamo i otpadnu plastičnu ambalažu i od pravnih osoba na području Grada Zagreba, to su uglavnom vrtići, škole i neke druge institucije. I ona zadnja novina, to je prikupljanje otpadne plastike na svakom obračunskom mjestu, dakle na obračunskom mjestu korisnika javne usluge, krenulo se s tim nedavno putem žutih vrećica, o čemu će biti govora malo više, malo kasnije.